Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Na početku još jedne emisije Ravnopravne među nama. Sa mnom u studiju danas su zapravo glavne krivkinje, kako da se izrazim, vi ste učiteljice pa ispravljajte, za Karlovački vrtuljak ove godine koji nam je proslavio 5 godina. Znači, zadovoljstvo mi je pozdraviti Renatu Suminu. Dobar dan. dan. Dobar dan i Jeste se vama. odmorili nakon Pa vrtuljka? jesam. Evo i Jasmina Rendulić, dobar dan. Dobar dan. Jeste se vi odmorili? Jesam, sve se stigne. Dakle, Karlovački vrtuljak, mogli bi se zapitati zašto Karlovački vrtuljak u emisiji Ravnopravne, ali evo kao što smo i komunicirale kada smo se dogovarale za emisiju, treba istaknuti da žene zapravo nose Karlovački vrtuljak većim dijelom, da su žene voditeljice radionica, iako imamo i nešto muških, ne smijemo ih zaboraviti, ali evo, žene su nekako te koje su počele priču oko Karlovačkog vrtuljka i nastavljaju priču oko Karlovačkog vrtuljka. Za početak, ajmo se malo vratiti u prošlost, pa reći prije 5 godina kada nam je sve kretalo. Tada je to sve bilo u puno manjem obimu, nekako skromnije. Da. Sada ste zaista narasli u jednu pravu manifestaciju. Da, jesmo. Da, to je u početku krenulo od svega nekoliko, reći ću, radionica možda po danu i tako. A sada se to ono, kako se kaže, zalaufalo, jel dosta. Mislim, mi smo jako sretni zbog toga, jer ipak su ti voditelji, volonteri, oni koji se nama javljaju, dakle, dobrovoljno. I zapravo i svake godine ima sve više i više. A ovo što ste se osvrnuli i zašto smo zapravo došli kod vas u emisiju je da su žene te koje se javljaju, ali nekako, s obzirom da voditelji radionica rade nešto sa djecom, a to su uglavnom učiteljice, kod nas ih, evo, u toj struci ima više nego učitelja, isto kao i odgojitelja. No, međutim, tu je ono, kad smo se mi razgovarali, ja sam evo baš dosta o tome razmišljala, ima jako puno tih volontera, muškaraca, koji nisu nabrojani. E sad, da ja puno ne pričam, sad ću ja prepustiti Jasmini da ona kaže ko su ti, pa ću je još ja malo nadopuniti. Pa da, ovo što je Renata rekla, da se sada sve to onako zahuktalo. Dakle, ja sam aktivna volonterka u Društvu naše djece godinu dana, tako da je mene dočekalo ovo mnoštvo radionica u jednome danu i upoznavanje zapravo sa svim tim volonterima. Što se tiče radionica, dakle, pretežito učiteljice, odgojiteljice, ali dakle, imamo i mnogo drugih. I tu su, dakle, muškarci koji dolaze, dakle, surađujemo osim sa školama i vrtićima, sa HGSS-om, sa roniocima. Isto tu nam je partner Gradsko kazalište Zorindom, dakle, gdje je mnoštvo muškaraca koji nam pomažu u fizičkim poslovima jer je nama to uvijek potrebno. Pogotovo sve radionice koje se odvijaju u Zorindomu, ispred Zorindoma, dakle, taj fizički rad i neka podrška jako bitna. Isto tako u nekim radionicama koje su održane, dakle, također je bilo muških volontera i hvala im na tome, dakle, da ih ne izoliramo iz ovog... Nećemo ih izolirati, tako ne, nikako. Odgojitelja i učitelja, ali evo, pojavljuju se, ali možda nekim drugim aktivnostima. Samo zatajno, onako. Ja moram ove godine sa to spomenuti, recimo, glazbenu školu, jer oni su nam imali radionicu tijekom petka kada smo imali temu zvuk, gdje je prošlo nekih 100-tinjak djece kroz te radionice. Dakle, ti profesori su stvarno, to su baš profesori glazbe bili na instrumentima koji su toj djeci evo pokazivali od čega se instrument, kako izgleda, od čega je napravljen. I to su se tako jako potrudili. Recimo, to su nam volonteri koje nemamo ovdje, jer nama kad se prijavlja radionica, onda je to nekakav voditelj. A da ne spominjem, evo, vatrogasce, ronioce, ovo što sam rekla, ti koji nam malo pomažu fizički, to sam pozvala otvoreno sve koji žele, uvijek imamo posla tog fizičkog nošenja. Ali imamo mi i kod nas u DND-u, to su naš Silvije, Slaven koji nam radi prijave preko interneta. Dakle, evo, to su ti ljudi koji se ne spominju. Akcije proljetno čišćenje, evo, to su nam isto ljudi koji su ove godine, to smo jako ponosni, smo prikupili oko 500 kg plastike, dakle, prozirnih plastičnih boca i čepova. I to su nam, evo, isto naši dečki, Željko Penić i Hrvoje Vukilić koji su, evo. E, sad sam se sjetila, to Kastel koji nam je radio catering.
I to smo im iznimno zahvalni, jer dok smo mi pjevali na obiteljskom koncertu i družili se s obiteljima grada Karlovca, oni su nam potočili sokiće i sve u čaše i to nas je sve spremno dočekalo. Evo. Veliki je posao organizirati ovoliki broj radionica, to je zaista ogroman posao. Pretpostavljam da je potrebno zapravo cijela godina možda da se to sve stavi na papir, da se sve izdogovara. Ljudi vide ovih tjedan dana kad nam je zaista aktivno, kad nam grad živne, kad su djeca i u Zorindomu, i u Perivoju, i u školama su radionice, vrtićima, ali veliki je posao izorganizirati. Kako to izgleda? Jesu li već krenule možda i pripreme za sljedeći vrtuljak? Pa pripreme su krenule u tom smislu da smo sada zabilježili ako smo imali neke propuste, što su nam ljudi, imamo dakle nakon radionice evaluacijske listiće i tražimo dakle i volontere i dakle posjetitelje da nam napišu ukoliko nečime nisu bili zadovoljni, što bismo mogli promijeniti. U tom smislu su krenule pripreme. Sve ovo što se ticalo organizacije za peti Karlovački vrtuljak, puno posla od dakle, prvog, kada ide uopće obavijest da će biti Karlovački vrtuljak, u kojem terminu će se održavati. Nakon toga poziv na prijave. Sve te prijave je potrebno popratiti, staviti na web stranicu. Zato prije svega puno zahvaljujemo dakle, svim osnovnim školama, svim vrtićima, svim ravnateljima dakle, koji u tome sudjeluju, jer mi samo šaljemo mailove dakle, bez prestanka i to je onako, kada je tih mjesec dana stvarno vrlo aktivno. Nakon toga svi voditelji koji se prijavljuju, nakon toga otvaramo radionice, dakle prijave kada se učitelji, odgojitelji i svi koji žele sudjelovati u tim radionicama trebaju prijaviti i izabrati radionicu u kojoj žele sudjelovati. Izrada promo materijala, dakle letak, plakat, sve prepraviti, ispraviti, još pogotovo kada smo učiteljice pa jako pazimo, evo ispričavamo se ako ima nekih pogrešaka. Ali zaista, mnogo puta to pogledamo, ali ne može biti bez pogreške, evo, nažalost. Ove godine nismo imali neku veliku pogrešku, evo, zato što smo se stvarno trudili da to pogledamo i tako. Ali ovoga, to što Jasmina kaže, to traje nekoliko mjeseci, onako, malo po malo mi sastančimo, dogovaramo se, krećemo. Samo što je to dobro, ipak je to peta godina, pa mi već imamo iskustvo, iskustvo i onda to stvarno ono puno pomogne u svemu tome. Evo ja moram reći da je meni bilo jako simpatično to što je zapravo sve vezano i ove godine uz određene teme. Da. Znači uz miris, okus, pogled. Evo ja sam si uzela i šalabahter zato što ne može čovjek niti zapamtiti to sve. Ali zanimljivo je znači kako ste vi to tematski po danima podijelile i zapravo od onih najmlađih do onih starijih, za svakoga ponešto možemo reći da ste išli na taj princip. Je. Evo, što je bilo vama možda najzanimljivije? Što je bilo najzahtjevnije za odraditi? Pa, recimo, radionice koje se događaju kad su, recimo, ispred Zorindoma i kad sudjeluje veći broj djece, onda nas isto tako mora... Pa ja ne znam uopće što bi spomenula kao najzahtjevnije. Nekako kad se to sve dobro isplanira iz početka, onda ja nemam osjećaj. Mi kad dođemo, onda jednostavno uživamo u tome što se događa. Jer ti voditelji su toliko dobro pripremljeni. Recimo, mene su te od HGSS, to sam evo spomenula, prekrasno su to napravili. I svake godine nam to rade. Vatrogasci koji sa djecom, sa šmrkovima gađaju vodom. Mislim, to je ono oduševljenje, vika i veselje te djece koja, makar su mokra, ona se vesele što se mogu na taj način vidjeti kako se recimo bi možda sa tim igralo ponašalo, ne de Bože da se tako nešto dogodi. Pa recimo tu onaj štrik što nam razapeli ispred Zorindoma između dva drveta, pa su djecu vozili jel, u one sjedalici kada se spašava neko iznad nekakvog ponora ili tako. I tu djeca stvarno onak zorno mogu vidjeti. Naravno da ona nisu svjesna te opasnosti, njih se na to tijekom prezentacije. Oni imaju prvo prezentaciju svega toga, a onda idu baš na ovakve nekakve vježbe. Tako da ne znam uopće što bi spomenula. Ovi jesu koncerti recimo, to nam je malo zahtjevnije, moramo sa tehnikom ovoga sve to. Ali evo, imamo nekakvog iskustva, svaka nešto zna i onda zajedno ono sve to dobro surađujemo sa svima, tako da evo sve super na kraju ispadne i jako budemo zadovoljni. Jasmina bi nešto dodala. Pa da, teme su zapravo pomoć voditeljima, dakle da si oni malo organiziraju radionicu, da se odluče za neku temu i da onda tome prilagode svoju radionicu. Oni se na neki način lakše pripreme, a i oni koji dolaze na radionice, dakle, znaju otprilike što ih očekuje.
Mi smo jako zadovoljni da su to različite radionice, dakle da je tu i likovnog karaktera, i sportskog, i glazbenog. Dakle, djeca puno sudjeluju, dakle, u tom nekom kreativnom radu, ali isto kroz neke radionice puno toga mogu i naučiti. Dakle, tako da su edukativnog karaktera. A što se tiče, dakle, ostalih radionica koje su držane, mi imamo onako svaki dan razmišljamo, ajme, kako ćemo ovo, hoćemo ovo mi uspjeti, a onda kada to sve prođe, zapravo to zadovoljstvo, broj radionica, broj volontera, broj djece koji je prošao kroz sve to, nas toliko oduševi da onda zaboravimo svih ovih 3 mjeseca rada, dakle, i da se onda već sa zadovoljstvom pripremamo i za sljedeću godinu. Da. Ove godine, evo, baš smo malo brojali, dakle, sve ukupno sudionika, djece na radionicama, imamo brojku onako, inače je to tako svake godine, recimo između 2,5 do 3 tisuće djece prođe u ovih 8 dana kroz razno razne koncerte, radionice i tako, jer smo imali onako neke masovne, da tako kažem, točke u Zorindomu, od koncerata, od kazališnih predstava, od kinopremijere, tako je. Pa imali smo književni susret. I onda tu puno djece prođe i javi se tako. Tako da imamo neku brojku, ono oko 3000 djece koja je prošla. Održano preko, ne znam, 70 radionica i tako, evo, baš lijepo. Znamo li broj volontera? Broj volontera, sad velim, konačno, kako je, 70 radionica. Znači, to su samo oni koji su odrađivali. Sad, sve to skupa kad zbrojimo, to će biti sigurno nekakva brojka 110. To je onako bilo okvirno. Ali uvijek vam se neko novi pojavi. Ono, ne dođe, ne znam, sa neko hoće malo vidjeti kako to izgleda, pa se uključi i onda kaže, e, druge godine ću se onda ja prijaviti, pa malo. Dakle, i njih smatramo kao volontere jer su svoje slobodno vrijeme utrošili da dođu malo i da vide kako to izgleda. I ljudi su zadovoljni, evo, koliko smo mi dobili. Ja sam malo čitala te evaluacijske liste, će tako i jako nam dobro dođe takvi nekakvi, recimo, komentari, ako nešto. Ali uglavnom, evo, su zadovoljni sa organizacijom i sa svim, tako da nam je to onak jedan jako lijepi moment u svemu tome. Evo. Djeca? Kako djeca reagiraju? Jesu li se djeca već navikla zapravo na vrtuljak? Jesu, vesele se, evo, svake godine iznova i oni zaista jedva čekaju karlovački vrtuljak. Drago nam je da ih njihove odgojiteljice, učiteljice i svi oni koji ih vode, dakle, dovedu na radionice, da na taj način nauče nešto novo, da sudjeluju u tome, sretni su, uključuju se i to nam je drago. Da, ove godine smo imali sreću sa vremenom. Ono, kiše stvarno nije bilo. I onda kad je i krenula padati, stala je taman, recimo, kad smo mažuretkinje sad imali na zatvaranju, taman kad je trebalo. Tako da to nas je stvarno poslužilo. Sjećam se, prošle godine nas je kiša znala onak, ali je to bit toga. Dakle, te godine, sjećam se, ja sam svoju djecu vodila baš na radionicu. Mi smo, dakle, u Zorindomu imali, HGSS je imao svoju radionicu. I oni su nam unutra složili sve, dakle, tako da se ti voditelji toliko prilagode svemu tome i to je onak nekako, ja isto mislim, bit toga svega, da uvijek radionice biti da bude održana na bilo koji način. Tako da, evo, ali ove godine smo imali sreće, ja ne znam, mislim da nam uopće kiša nije padala niti jedan dan. To je super, evo ga. Moramo istaknuti zapravo da uz društvo Naša djeca i uz vas i vrijedne volontere i vrijedne voditelje imate i podršku grada svake godine. Evo, i uskoro će nam i podjela zahvalnica volonterima koja je svake godine u Velikoj vijećnici i Velika vijećnica zna biti puna. Da, da. To ćemo točno znati, evo, taj broj onda i volontera i svih koji sudjeluju. Negdje krajem tjedna ćemo znati, s obzirom na njihove obaveze, ovoga, kad ćemo točno, ali negdje one sljedeći tjedan, jedan dan ćemo službeno napisati i onda sve i pozvati na podjelu zahvalnica i potvrdnica svih. Jesu li se javile možda neke ideje, nove ideje za sljedeću godinu? Imaju li djeca možda nekih novih ideja? Kakva je komunikacija zapravo ovako na terenu? Dobijete li vi ideje dok radite radionicu ili dok gledate nekoga kako radi radionicu za nešto za sljedeću godinu? Pa je, ima ideja, dakle, ali to uvijek pustimo i voditeljima možda kada nam sve predaju i onda mi napravimo, pogledamo sve rezultate, evaluacije i onda mi razrađujemo ideje za dalje. Sigurni smo, dakle, da će i dalje biti trajanje ovako od 7 dana, otvaranje da će biti uvijek na Majčin dan. Dakle, ovo
puta nam se poklopilo da je odmah sljedeći dan u ponedjeljak bio Međunarodni dan obitelji, tako da smo to otvaranje mogli odraditi jednim obiteljskim koncertom i to nam je jako drago. A za dalje ćemo vidjeti što će nas čekati, malo popratiti te datume, pa možda još nešto prilagodimo, dodamo. Oduzeti nećemo sigurno. Djeca vole takav način radionice, dakle, zato što ko prvo se malo prošeću, pa prođu kroz grad i onda kad dođu, jer to nisu onako klasične radionice u smislu recimo nekog nastavnog sata. Mislim, samo da promijeni ambijent, već im je drugačije. Tako da vole baš. Ja znam da ono, ja s obzirom da sam učiteljica isto kao Jasmina, onda znamo kada razgovaramo, znači bilo što nije klasična nastava, ono da oni sjede, već je to njima nešto novo i drugačije. I kad i nauče nešto uz to, onda evo, stvarno se vrlo rado. Moji uvijek pitaju, a joj, kad ćete Karlovački vrtuljak, pa kad ćemo ovo, kad ćemo ono i tak. Svašta onda nauče, ostanu i pjesme razno razne i ne znam, od tih likovnih radova, evo, izložba je bila baš lijepa na zatvaranju. Onda kad vidiš sve te, to još nisu bili konačno svi radovi, neko nam možda nije uspio donijeti, ali uglavnom smo uspjeli. Onda kad vidiš te gotove proizvode, te materijale koji su nastali, ono, baš, evo, si sretan. Dobro, evo, društvo naša djeca ima i još nekih aktivnosti, jel tako, osim vrtuljka, pa ajmo malo spomenuti što još radite kroz godinu. I, evo, da ne ispadne samo da radite vrtuljak, da je to to. Evo, nekoliko možda informacija i više za one koji ne znaju o društvu naša djeca, što, zašto, kako. Evo, mi smo aktivne stvarno cijele godine, dakle, društvo naša djeca je aktivno od 1. do 12. mjeseca. Prvo smo krenuli ove godine sa maškarama, dakle, to je bio velika fašnička povorka za svu djecu, dakle, vrtićke, predškolske i osnovne školske dobi, gdje nam se također uključio veliki broj djece i zahvalni smo svima na tome. Zatim smo nastavili sa radom Dječjeg gradskog vijeća, dakle, koje je osnovano prošle godine u 12. mjesecu, dakle, odlukom grada Karlovca. Hvala im na tome što su podržali opet društvo naša djeca i što smo nakon niza godina uspjeli realizirati upravo tu ideju o osnivanju Dječjeg gradskog vijeća i dakle da se čuje dječji glas i da se djeca sami bore za svoja prava kroz različite aktivnosti. Dalje je dakle bio Karlovački vrtuljak tijekom kojeg smo izabrali dječjeg gradonačelnika, tako da sada možemo krenuti u novu nastavnu godinu, dakle, s radom dječjeg vijeća, s nekim novim projektima u okviru toga. Dalje nastavljamo Karlovački scener, tako je, suradnja, dakle, sa gospodinom Robertom Frankovićem i u lipnju nam je dakle Karlovački scener. Ljeto na Foginovom također imali smo prošle godine tako je, radionice. Sada ćemo vidjeti dakle, kako će se sve razvijati, kakav je plan ljeta. Pripreme za Dan grada, također radionice. Sajam vlastelinstva, onda u promenadama uvijek sudjelujemo kroz te sportske subote isto ili dječje subote, ovisi kako se dogovorimo. Uglavnom obilježavamo dječji tjedan, to nam isto tjedan ovako gdje sve zajedno povežemo i sve ustanove grada Karlovca. Stvarno su nam onako svi tu naklonjeni i evo, odrađujemo. Dalje imamo tjedan kretanja, također obilježavamo isto u suradnji sa svim osnovnim školama i vrtićima. Mjesec neovisnosti, mjesec borbe protiv ovisnosti. Da. Dakle, u 11. mjesecu i za kraj su to blagdanske aktivnosti. Razno, obično tu nekakav uspijemo neki crtić djeci ponuditi nešto u Zorin domu, neku projekciju. Tak, sad evo, to je ovako od ovih većih akcija. Dobro, uglavnom aktivni jeste. Jesmo. Dobro, meni je ovaj dječji gradonačelnik zapravo bila jedna jako zanimljiva priča i moram pohvaliti zapravo i vas što ste bili uporni sa time da je Karlovac dobije dječje gradsko vijeće, jer djeca zaista imaju jako dobre ideje, moram primijetiti. Nisam bila na izboru gradonačelnika, ali sam bila na onoj konstituirajućoj sjednici da djeca zaista imaju ideje koje možda mi odrasli ne bi ovako pomislili da oni razmišljaju o nekim tako ozbiljnim stvarima. Da. Ali evo, zaista su prijedlozi ono od uređenja dječjih igrališta preko, ne znam... Bilo je gradnja sportske dvorane, tako je, da. Ne znam,
novina, dakle dječjih novina, jer su zaključili da djeca ne vole čitati ove novine, recimo to tako za odrasle, pa da bismo mi mogli neke novine. Humanitarne akcije, nabava knjiga za, dakle, našu gradsku knjižnicu, za knjiguljicu. Dakle, mnogo predstave neke prilagođene djeci, dakle, da ih ima više, pogotovo u dječjem tjednu i tako. Sva što oni imaju neke ideje koje se nadam da ćemo razraditi onda početkom nove nastavne godine i da ćemo krenuti u to. Gradonačelnik je rekao, mali gradonačelnik, kako je rekao, Lovro je rekao sad kad smo bili u vijećnici da obećaj da neće razočarati. Dobro, ja vjerujem u to da neće. Da, ja isto, jako je simpatičan i evo nadamo se da će to saživjeti. Tu se evo Jasmina i Katarina su se jako potrudile oko toga i evo ja im od srca zahvaljujem jer je to su, one više su djelovali u tome recimo nego ja. I ostričanovi, tu su se one ovako puno dale svoga vremena i svega da to saživi. Mi zahvaljujemo tebi što si nam omogućila edukaciju da prođemo. Dakle, mi smo pod Savezom društva naša djeca koji nam dakle to i određuju neke smjernice, vode nas u tome. Mnogi savjeti, mnoge edukacije, mnoga pomoć u tome jer naravno kada si novi u nečemu, a želiš da to bude kako spada, onda uvijek trebaš nečiju podršku. Oni su nam jako velika podrška u tome. Hvala im i hvala vama što ste nam omogućili da sudjelujemo i evo da možemo biti voditeljice takvog jednog vijeća za kojeg vjerujem da će se čuti i trudit ćemo se da uspijemo napraviti što više. Evo, spomenuli smo i ostale članove, pa ajmo reći koliko društva naša djeca u Karlovcu ima članova. Znači... Dobro, aktivnih članova, baš onih koji su, ima 20, koliko znam zadnji popis je, ali mi imamo te članove, odnosno volontere koji nam za bilo kakve akcije ono se jave kad su god slobodni, dakle, ali baš aktivnih članova ima nas 20, da. Suradnje sa ostalim društvima, ja znam da Ozalj ima svoju podružnicu. Ima, da, pa recimo nekako s njima znali smo sa Ogulinom malo recimo surađivati. Jastrebarsko uvijek nazovu kad idemo na te seminare razno razne. Tako, to bi morali malo onako recimo malo na tome više poraditi. Makar smo već sa Savezom razgovarali da bi morali obnoviti da kod nas bude nekakvo druženje tih društva naša da malo vide, ja mislim i u gradu da vide, mislim na građane grada Karlovca i svih, što zapravo neki, mislim, niti ne znaju, ono, makar to sad već 5 godina mi kao udruga djelujemo, odnosno više kao udruga, jel, ali neki stvarno ne znaju za to s čime se udruga bavi i zašto, pa moraš nekad samo iz početka pričati da o tom svemu. Da. Možda i neki projekt onda zajednički, na razini županije ili... Da, vidjet ćemo sad, sve je otvoreno, da, dakle... Da. Dobro, evo, što nam je onda sljedeće? Što smo najavili da nam je sljedeće? Karlovački cener 8.6. Evo, utrka, evo, baš sad pripremamo dopis školama, tako da... Dođite i došli. Da, lijepo je, ove godine će biti na Trgu Bana Jelačića i tako, evo, nadamo se da će prošle godine. Ja znam da su već djeca pitala kad će biti ono trčanje. Da, oni se baš veseli tome i evo, baš lijepo da i na taj način hoće sudjelovati malo. U tome svemu, da. I da oživimo grad na vrijeme, nadamo se. Ma bit će lijepo, nećemo uopće razmišljati o tome, da. Ma mi smo sada otjerali ovim karlovačkim vrtuljkom sve oblake, kišu. Sve oblake, kišu, sad će da, sada će biti samo lijepo vrijeme kada mi imamo neku aktivnost, jer ipak je to za djecu i onda mislim da... Ma hoće. Dobro, mora ih se i navikavati na to da nekad i kiša pada i sportaši i po kiši igre, da. Tako da ako bude, ali vole to ovoga, baš su onako veseli kad idu trčati, evo. Da. Dobro, onda ćemo pozvati sve koji žele doći trčati. Da, to su znači djeca predškolske dobi i osnovnoškolske dobi, vrtićka djeca, dakle imaju posebne kategorije. Uskoro će evo i plakati, sad ovaj tjedan ćemo to distribuirati i danas ćemo dopis školama slati, tako da malo smo samo pričekali da ovaj vrtuljak znači da ne šaljemo odmah, jer onda da nam ne kažu u školama da ih zatrpavamo im mailove sa našim obavijestima, ali nadamo se da tako ne misle, evo da sve to ide za djecu našeg grada. Eto. Dobro, evo, ja ću vam poželjeti sreću sa cenerom i sa ovim aktivnostima tijekom ljeta kojih će biti. Da, bit će sigurno. A evo, za kraj možda i da pozovemo i ostale volontere koji bi se željeli priključiti, koji imaju možda i nekakve nove ideje, prijedloge da vam se jave, jel tako? Vi ste otvoreni za suradnju sa svima. Jesa, ako je u bilo kojem trenutku nam se mogu javiti, dakle, otvoreni za suradnju, otvoreni za nove članove. U organizaciji bilo čega pomoć nam je uvijek potrebna, uvijek neki, možda samo savjet sa strane kako nešto napraviti, poboljšati, organizirati.
uvijek dobrodošlo i prihvaćamo sve, tako da slobodno dođu. Evo, ja ću pozdraviti sve volontere, jer kažem, volonteri se nekako uvijek zaborave u cijeloj priči, pa ih moramo naglašavati, moramo ih pozdravljati, moramo im reći da su vrijedni i da zapravo bez njih ne bi bilo ništa. Ne. Evo, hvala vam što ste sudjelovali u emisiji. Sigurna sam da ćemo se vidjeti još tijekom ljeta. Ma, hoćemo. Nekoliko puta. Evo, hvala vam na sudjelovanju i vama, dragi gledatelji, također hvala što ste bili s nama i vidimo se ponovno za tjedan dana.